Naša sljedeća gošća dolazi upravo iz Hrvatske gospodarske komore, gospođa Ines Obradović, direktorica sektora za međunarodne poslove u komori. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, odmah na početku našeg razgovora, iako nam to nije glavna tema, moram vas pitati, rasprava u Saboru oko zakona o HGK-u, oko članarine, vidimo da se mnogi oporbeni političari vežu na ono što su upozoravali drugi poduzetnici koji su recimo ili istupili iz HGK ili su nekim drugim udrugama, kako članarina ne bi trebala biti obvezna. Imate li iskustvo, odnosno koji je vaš komentar na to prvo, a drugo, imate li iskustvo s obzirom da ste na čelu međunarodnih poslova, kako to funkcionira u drugim zemljama? Ovako, svakako da svatko ima pravo iznositi svoje mišljenje i da je rasprava dobrodošla, no sigurno da 42 kune mjesečne članarine koje plaća čak 97% hrvatskih tvrtki nije razlog zbog kojih bi neka tvrtka bila manje konkurentna. Naši najznačajniji trgovinski partneri, najbliže naša tržišta, imaju sličan model članstva kao što je u Hrvatskoj gospodarskoj komori. Istaknula bi gospodarsku komoru Italiji, Austriji, Njemačkoj kao našim najznačajnijim trgovinskim partnerima, zatim neke druge snažne zemlje poput Francuske, Španjolske, zemlje u okruženju kao što je Srbija, Crna Gora i Bosna i Hercegovina. Iskustva su pokazala da je vrlo bitno da postoji jedna jedinstvena krovna institucija koja će zastupati interese gospodarstva i gospodarstvenika te zemlje i Hrvatska gospodarska komora to svakako i radi. Vrlo je bitno što se tiče našeg poslovanja osvijestiti neke gospodarstvenike, ali više bi ja rekla da je ovdje problem u širom pučanstvu koji nema uvid koje su to aktivnosti koje Hrvatska gospodarska komora provodi. Evo, upravo zbog toga smo između ostalog se odlučili pozvati vas u studio. Ono što mnogi spočitavaju je da komora ne radi dovoljno, pogotovo kada je riječ o međunarodnom planu. Možemo li onda reći da gospodarska komora ipak čini dovoljno i da je, kada je riječ o gospodarskoj diplomaciji, ona tu izuzetno uključena? Hrvatska gospodarska komora je jedan od glavnih nositelja gospodarske diplomacije u ovoj zemlji i mi već dugi niz provodimo brojne aktivnosti kako bi pružili podršku internacionalizacije hrvatskih tvrtki. U tom smislu stalno unaprijeđujemo svoje poslovanje i uvodimo i neke nove usluge, kao što je u zadnjem periodu bila naša usluga Go Global, Go Virtual, gdje smo u ovim novim uvjetima poslovanja omogućili gospodarstvenicima online poslovne sastanke s njihovim potencijalnim partnerima u inozemstvu ili recimo naša usluga nova Fit for Globe koja je zapravo izrada analiza izvoznih mogućnosti pojedinog sektora hrvatskog gospodarstva kako bi tvrtkama dali informacije koja su to tržišta na koje oni mogu najbolje ostvariti najveći izvoz i koji su to proizvodi koji se traže, a koje oni mogu konkurentno proizvoditi. Evo, upravo sam to htjela pitati, kako ste sada poslovali i poslujete i dalje u ovo vrijeme korona krize, odnosno ne vi nego vaše članice, u kojem smjeru im pomažete? Rekli ste da ste radili određene analize, jedna mi je došla u ruke, tiče se drvnog sektora koji je apsolutno, bih mogla reći, pogođen kao i svi ostali sektori ovom korona krizom. Dakle, izvoz je potpuno bio stao u ožujku prošle godine na naša izvozna tržišta. Što je s takvim sektorima? Uglavnom pričamo o ugostiteljstvu i onima koji su direktno pogođeni u samoj Hrvatskoj, dakle korona krizom, no što je s onim izvoznim sektorom za van? Idemo krenuti od drvne industrije. Mi smo započeli našu analizu izvoznih mogućnosti sa drvnim sektorom. To je jedan od značajnijih sektora naše prerađivačke industrije i svakako je analiza pokazala da oni imaju ogromni potencijal za povećanje svoga izvoza. Taj potencijal prema podacima naše analize iznosi gotovo 328 milijuna dolara. I brojni su proizvodi koji su zapravo u fokusu. No ja bih istaknula da je ova analiza prva u nizu koju ćemo provoditi i izdavati u okviru projekta Fit for Globe. Naš cilj zapravo je izraditi analize izvoznih mogućnosti svih sektora hrvatske prerađivačke industrije kako bi tvrtkama olakšale plasman daljnji njihovih proizvoda. Je li se popravilo tu što se tiče našeg izvoza? Puno godina govorimo o tome da je zapravo bio nerealan tečaj kune, pa je tu već bio problem izvoznicima, ali činjenica jest da smo u mnogim granama, ne razvijajući ih, ostali nekonkurentni.
Naravno da potencijal za izvoz postoji i naši izvoznici su, kada se uzme u obzir ova pandemija COVID-a, u prošloj godini ipak osjetili najmanji pad. Uh-huh. Zapravo izvoz je taj koji nas je držao i zbog toga smo i pokrenuli ovu novu uslugu kako bi još potaknuli tvrtke na veći izvoz. Gdje smo bili najbolji u izvozu? Recimo u kojim granama? Pa brojne su grane, ali evo, s obzirom da smo danas htjeli raspravljati o ovoj našoj analizi drvne industrije, ja bih istaknula da i unutar te industrije postoje brojni pozitivni primjeri. Znači, i u prošloj godini, u prvih 10 mjeseci, izvoz pojedinih proizvoda je drastično povećan, recimo parketa, gdje je on rastao po stopi oko 40%. Koje su nam zemlje tu, recimo, nekako bili do sad prirodni partneri, a gdje nam se otvara eventualno nove mogućnosti? Rekli ste i sami da ste pokrenuli uslugu online susreta poduzetnika između sebe. Koje su se zemlje tu pokazale kao eventualno nova potencijalna tržišta koja smo potvrdili kao već postojeća? Pa znači, hrvatskim tvrtkama su najznačajniji trgovinski partneri one tvrtke iz okruženja, tržišta Europske unije i regije. Međutim, naš je uvijek interes potaknuti ih da otkrivaju nova tržišta, da diverzificiraju tržišta na koje izvoze. Što se tiče ove same analize Fit for Globe, mi smo uvidjeli da je najveći neiskorišteni potencijal izvoza drvnog sektora zapravo na tržištima Slovenije, Austrije, Njemačke, Kine i SAD-a i svakako ćemo naše buduće aktivnosti usmjeriti upravo na ta tržišta. Međutim, ono što sam htjela istaknuti vezano uz ovu analizu je... Gospođo Obradović, tu ćemo samo malo stati jer u Sabor upravo raspravljaju o gospodarskoj komori, pa se onda vraćamo odmah na razgovor. Kolega Grmoja, ja vas molim da napustite ovu dvoranu jer ovdje sjedi dva predstavnika MOST-a. Dakle, što se tiče dnevnog reda i glasovanja o dnevnom redu, za to je zadužen predsjednik Hrvatskog sabora. Ja ću tu točku staviti na dnevni red i glasovanje, odnosno ne na dnevni red nego na glasovanje, kad se steknu uvjeti, a danas su me klubovi zastupnika vladajuće većine zamolili da zbog dodatnih konzultacija ne glasujemo o toj točci. Ja ću tu njima izići u susret. Dakle, nisu se stekli uvjeti i kad se steknu uvjeti, ta će točka biti na glasovanju kao i druge. Dakle, glasovanje je u nadležnosti predsjednika Hrvatskog sabora i on stavlja točke onako kako on smatra da treba. Oko toga ne možete izreći mišljenje jer to nije dio rasprave. Možete možda kad ćete tražiti neku stanku oko nečeg drugog pa onda nađite načina kako ćete o tome govoriti i komentirati. Ne možete sada vi komentirati, ne postoji taj institut u Hrvatskom saboru gdje vi komentirate točke koje sam ja stavio na dnevni red. To nema. Ne možemo se, kolega Troskot, ovako mi razgovarati. To nema u Poslovniku. Dajem vam sada prvu opomenu. Dakle, možete imati pres konferenciju, možete davati izjave, ali ovdje to tako jednostavno ne možemo. Imate 5 minuta slobodni govor, odmah poslije imate 100 načina kako ćete vi iskazati svoje nezadovoljstvo. Ali ponavljam još jednom, kada će neka točka doći na glasovanje, to je odluka predsjednika Hrvatskog sabora ili predsjedavajućeg nekog drugog. Dakle, krećemo s glasovanjem. Prvo je prijedlog odluke o proglašenju isključivo gospodarskog pojasa Republike Hrvatske u Jadranskom moru, predlagatelj Vlada Republike Hrvatske. O prijedlogu ove odluke danas ćemo glasovati na temelju zaključka Hrvatskog sabora koji je donesen na 5. izvanrednoj sjednici 18. prosinca 2020. godine. Podsjećam da tom prilikom nije prihvaćen amandman kao ni zaključak Kluba Hrvatskih suverenista podneseni na prijedlog odluke. Rasprava je zaključena. Tražite stanku, samo sekundu, tražite stanku na ovaj prijedlog zakona. Samo malo, tražite li dakle na ovu točku stanku? Idemo onda redom, prvo je kolegica Vučemilović. Ne, prvo je povreda Poslovnika, kolega Bauk, izvolite. Gospodine predsjedniče, povrijedili ste članak 251 stavak 1 Poslovnika koji propisuje koji su uvjeti za donošenje odluke na sjednici Sabora, to je nazočnost većine zastupnika. Ako
Klubovi vladajuće većine se nisu dogovorili, kad dođe ta točka dnevnog reda neka napuste sjednicu, neće biti većine zastupnika i neće se provesti glasanje. Ovako diskrecijsko odlučivanje kojim ćete klubovima udovoljiti, a kojim nećete kod glasanja, dovodi vas u dosta nezgodnu poziciju gdje bi vas mi htjeli poštediti toga. Zahvaljujem. Kolega Bauk, uopće me ne trebate štedjeti, niti me to dovodi u nezgodnu situaciju. Dakle, ova točka danas neće biti na glasovanju zato što je to tako moja odluka. A došla je zbog sugestije i zamolbe klubova vladajuće većine. Dakle, ne postoji ni jedan uvjet, niti ni jedan razlog zašto bi nešto moralo doći na glasovanje. Danas. To će doći kada se za to steknu uvjeti. I izvolite, kolega Grbin. Poštovani gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora, ponovit ću još jednom. Povrijedili ste članak 251. Poslovnika o radu Hrvatskog sabora. Stekli su se uvjeti za odlučivanje i glasanje, a napomenut ću još jednu stvar. Ova točka nije u dnevnom redu i nije bila raspravljena zbog volje vladajuće većine, već upravo zato što su zastupnici iskoristili svoje pravo i sa 30 potpisa ishodili da se ovome raspravlja. Kvorum je ovdje, zastupnici koji su izabrali građani ove zemlje su ovdje. Dopustite nam da glasamo o obveznom članstvu u kolega Hrvatskoj gospodarskoj komori. Kada ćete imati većinu, kada ćete biti predsjednik sabora, onda možete vi tako odlučivati. Ja ću vas podsjećati na odluke, možda ako to želite, vašega kolege Leke. Možemo se sjetiti toga. Kolega Grbin, hoćete me slušati? Bili ste zastupnik kada je kolega vaš iz stranke, sadašnji sudac Ustavnog suda, gospodin Leko, isto tako kada su bili zatražena glasovanja, kada on je procijenio da nisu se stekli uvjeti, prebacio je glasovanje za onda kada on procijeni da su se stekli uvjeti. Dakle, nema apsolutno nikakve povrede Poslovnika, to je moja politička odluka i moja politička odgovornost da to tako napravim. Ali tu ne postoji ni jedan uvjet koji bi mene natjerao da se danas o tome glasuje. Kolega Grmoja, vi ste isto tako zahtjev za povredu Poslovnika, izvolite. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, kolega Troskot je inicirao prikupljanje potpisa oporbe. Skupio je potpise, stavili smo zakon na raspravu. Nas ne zanima što je radio SDP i kako je on kršio Poslovnik Hrvatskog sabora. Nemojte to činiti, vratite zakon na glasovanje, nemojte štititi Hrvatsku gospodarsku komoru gdje uhljebljujete svoje kadrove i omogućite da ova inicijativa gospodina Troskota kolega dođe Grmoja, na glasovanje. Samo malo. Dakle, obmanjujete javnost. Ja nisam skinuo taj prijedlog s glasovanja, nego on nije ni bio na glasovanju. Kad je bio na glasovanju? Ajde mi to, ajde dokažite to. Mi ajde recite ovaj sad tjedan, javnosti. To je jedini zakon kojeg smo raspravili ovaj tjedan kojeg niste stavili na glasovanje. Da, ne bilo, štitite kadrove Grmoja, svoje uhljebljene dakle u Hrvatskoj gospodarskoj komori. Dosta je Grmoja, više vašeg harača nad hrvatskim poduzetnicima. Kolega Grmoja, zatvorili dobivate opomenu ih, prvu. Zatvorili ste ih i sada dobivate radite dobivate drugu opomenu i još jednu ostaćete bez prava govora. A sada ćemo ovako. Dakle, ne postoji poslovnička odluka o tome da se nešto što je raspravljeno stavi kada oporba odluči na glasovanje. Dakle, to je tako, već je takvih situacija bilo. Bilo je kad su bili prijedlozi vlade, pa raspravljeno taj tjedan, a glasovano kasnije kad su se stekli uvjeti. Dakle, nemojte vršiti ovu vrstu pritiska. Posebno me, kolega Grmoja, nemojte optuživati da štiti bilo kakve uhljebe, jer moj stav ćete vidjeti i znati kada se o tome bude raspravljalo i govorilo. A to nema veze sa time kada će se o toj točci glasovati. Javio se kolega Tomašević prije. Vi ste isto niste tražili povredu Poslovnika, ne? Onda izvolite kolega Grmo, ja bi time završio sada tu raspravu. Poštovani gospodine predsjedniče, samo kratko, molim vas da nam odobrite fizičku stanku u trajanju od 10 minuta kako bi se konzultirali o daljnjem sudjelovanju u radu današnje sjednice. Hvala. Dobro. To isto tako nema u Poslovniku, ali ću ovdje napraviti nešto drugo. Ja ću uzeti sad stanku od 10 minuta, pa će se svi onda lijepo posložiti i vidjet ćemo onda ko želi ostati u dvorani, a ko ne želi. Imate i povredu Poslovnika, izvolite.
Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, unatoč tome što ste mi udijelili opomenu, moram se boriti za naše poduzetnike i moramo vidjeti zbog čega ovaj zakon danas nije na izglasavanju, s obzirom da je Hrvatska gospodarska komora, odnosno članarine, ozbiljan problem za hrvatsko poduzetništvo i moramo se za njih boriti. Bili smo transparentni. Stavili ste nam javnu raspravu u 10 sati i 30 minuta, raspravljali smo do pola tri ujutro. Kolega, iznijeli smo svi probleme poduzetnika, ako treba i druga opomena zbog naših poduzetnika i ljudi koji... Da, dobivate sad, izvolite sjesti, dobivate drugu opomenu zato što ste ponovo prekršili poslovnik. Dakle, glasat ćemo o tome kad se steknu uvjeti. Ponavljam još jedan puta i objasnio sam zašto se nisu stekli uvjeti. Vrlo jasno i jednoznačno. Izvolite, kolega Zekanović, vi tražite što? Stanku tražite. Ne možete sada tražiti stanku. Možete samo tražiti na zakon... Mislim, počeli ste o točki dnevnog reda. O točki dnevnog reda. Jesmijem li? Da. Jesmijem li ne smijem? IGP. Tako je. IGP, da. Dakle, smijem. Što? Smijem. Ok, poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, imamo prije toga povredu poslovnika. Imamo povredu poslovnika, kolega Hrelja, pa ćete onda tražiti stanku. Dobro. Poštovani gospodine predsjedniče, ja vrlo rijetko dižem povredu poslovnika, ali članak 238. Ja mislim da ovim postupkom vrijeđamo one zastupnike koji su ovdje izuzetni napor od 10 na večer do 2:30 ujutro imali da bi raspravili ovu točku i potpredsjednika koji je to vodio cijelu sjednicu u jednom lijepo normalnom tonu, jer mi smo to mogli, predsjedniče, danas raspraviti u jedan pa glasati drugi tjedan. Hvala vam lijepa, znate kolega da to Hrelja imate na raspolaganju. Hvala lijepa, kolega Hrelja. Koristim priliku da prosvjedujem zbog takvog Ajde, načina. Ajde sjednite, molim vas. Vi ste iskusani, dugo ste u parlamentu i znadete da nije bilo nikakve povrede poslovnika. Izvolite, kolega Zekanović, tražite stanku po točci dnevnog reda o kojoj trebamo glasovati. To je proglašenje isključivo gospodarskog pojasa. Upravo tako, predsjedniče sabora. Dakle, tražim stanku ispred kluba Hrvatskih suverenista o točki dnevnog reda i ovdje napominjem da se, što se tiče IGP-a, radi jednoj velikoj farsi, da se ništa ne štiti i da će i dalje talijanske koče ribariti u hrvatskom dijelu Jadrana. Također, reći ću ja jednu jako važnu stvar koja se tiče svih zastupnika trenutno u sabornici. Hrvatski suverenisti će glasovati za ovu točku dnevnog reda, glasovat će i za drugu točku dnevnog reda, radi se o zakonu o obnovi, ali će nakon toga napustiti sjednicu i neće držati kvorum vladajuće većini. Pa neka onda predsjednik Hrvatskog sabora vidi komu drži većinu, je li to SDP, je li to neki drugi klubovi, jer Hrvatski suverenisti neće igrati ovaj igrokaz i napustit će sjednicu sabora, pa da vidimo ima li HDZ 75 ruku, 74 ruke, 73 ruke, koliko ima. Svi oni koji ostanu u Hrvatskom saboru, oni drže kvorum i stolicu Andreju Plenkoviću. Ovo je trenutak istine, ovo je trenutak razotkrivanja. Dakle, Hrvatski suverenisti nakon prve dvije točke dnevnog reda za koje će glasovati za, napuštaju sjednicu jer ne žele držati stolicu vladi Andreja Plenkovića. A što će napraviti kolege iz drugih klubova, e to ćemo vidjeti jako skoro. Dobro, sada ću na 10 minuta prekinuti sjednicu Hrvatskog sabora i nastavit ćemo 12 sati i 35 minuta. Dakle, vidjeli smo burno na sjednici sabora. Hrvatska gospodarska komora je na redu. U našem studiju je i dalje Ines Obradović, direktorica sektora za međunarodne poslove Hrvatske gospodarske komore. Gospođo Obradović, rekli ste da svatko ima pravo iznositi svoje mišljenje. Čini se da se dosta zakuhalo u saboru, no ako se ne varam, rekli ste mi da dobar dio razloga jest nepoznavanje rada komore i što sve komora čini. Dotaknuli smo se izvoza. Idemo samo se dotaknuti još što činite kada je po pitanju otvaranje predstavništva naših tvrtki vani. Na koji način možete pomoći i pomažete? Sektor za međunarodne poslove u središnjici Hrvatske gospodarske komore kao i naša predstavništva u inozemstvu pružaju podršku našim tvrtkama u poslovanju na inozemnim tržištima. Naravno, ono što obično tvrtke najviše interesira, to su uvjeti poslovanja na pojedinom tržištu, kakva je trenutna situacija, bilo gospodarska, bilo politička. Interesiraju ih informacije o međunarodnim trgovinskim natječajima, zatim prijedlozi potencijalnih partnera i upravo zbog toga
toga mi to sve provodimo i dodatno organiziramo i direktne poslovne razgovore sa potencijalnim partnerima u inozemstvu. U ovim novim uvjetima pandemije započeli smo zapravo s tim projektom Go Global, Go Virtual, gdje smo tvrtkama omogućili da putem naše platforme prezentiraju svoje proizvode, ponude ih inozemnim tržištima. Započeli smo u 6. mjesecu prošle godine i do sada smo održali poslovne razgovore sa tvrtkama iz Slovenije, Ruske federacije, sa zemljama Višegradske skupine, Austrije i Njemačke. I recimo trenutno je upravo se održavaju poslovni razgovori sa poslovnim partnerima iz Izraela. Ja moram reći da su tvrtke izuzetno zadovoljne. Recimo sad za Izrael mi imamo oko 350 hrvatskih tvrtki koje su se prijavile na platformu i koje će u sljedećih mjesec dana imati mogućnost održati poslovne razgovore sa potencijalnim partnerima iz Izraela. Tu naravno zašto onda mislite da dolazi do ovoga da ovo što smo čuli malo čas u Saboru, da su političari iznali teze da su poduzetnici nezadovoljni svime što nudite. A iz ovog što vi govorite, čini se da jako puno radite, pogotovo što se tiče tog međunarodnog tržišta. Možda je vaša komunikacija, ne mislim vas osobno, nego komore kao takve, loša prema određenim institucijama, pa evo prema Hrvatskom Saboru. Ja bih istaknula da u Hrvatskoj djeluje oko 130.000 tvrtki i većina tvrtki nas traži za usluge, traži našu pomoć i mi im u tome pomažemo. Naravno da ima određeni krug, manji broj tvrtki ili nekih interesnih udruženja kojima ne odgovara ovaj vid organizacije komore u Hrvatskoj i vrlo su glasni. No ono što je bitno istaknuti da naša glavna uloga je zastupati interese cijelog gospodarstva i mi smo zapravo jedina institucija u ovoj zemlji koja to i čini. Postoji neke druge gospodarske udruženje, institucije koje zapravo zastupaju glas nekolicine gospodarstvenika. Obično su to veće utjecajnije tvrtke, međutim Hrvatska gospodarska komora pruža mogućnost svima i stavlja ih u ravnopravni položaj. Ima mogućnosti lobirati promjene zakona, podzakonskih akata koji su u interesu hrvatskog gospodarstva i gospodarstvenika, pruža im podršku i jedan je od najznačajnijih aktera u gospodarskoj diplomaciji u Republici Hrvatskoj. Provodi brojne javne ovlasti koje su im potrebne u poslovanju, kako na međunarodnim tržištima od raznih potvrda koje su im potrebne za izvoz i tako dalje. Ono što je bitno istaknuti da ne postoji ni jedna zemlja na svijetu u kojoj ne postoji neka institucija koja provodi ovakve aktivnosti. Često se ističu primjeri zemalja gdje ne postoji obavezno članstvo u komorama, ali u tim slučajevima za pozitivne rezultate tih gospodarstava zadužene je državna uprava. Zapravo, obično su to onda državne agencije koje izdvajaju jako velike sredstva za promociju svoga gospodarstva u inozemstvu. Spominjalo se primjer Estonije nedavno u medijima. Ja bih istaknula da je to zemlja u kojoj nije obavezno članstvo u gospodarskoj komori. Međutim, njihova komora nema ovlasti kao mi, ona ne pruža uslugu i podršku. Tu ulogu koju mi obavljamo u Hrvatskoj kod njih pruža državna agencija koja ima zaposleno 266 djelatnika i na raspolaganju ogromna sredstva iz državnog proračuna. Evo, odlična paralela za kraj. Vidjet ćemo hoće li ove informacije koje smo sad iznijeli u eter doći na mjesto gdje trebaju. Pogotovo je zanimljivo ovo oko ovlasti komore koje zapravo komora ima što se tiče donošenja određenih zakona, odnosno zakonskih akata. Gospođo Obradović, hvala vam puno. Prošli smo poslovanje u koroni, prošli smo puno toga što činite i kako ste reformirali samo vaše poslovanje, ali odnos poduzetnika u ovim kriznim uvjetima. Biće još prigode za razgovor s obzirom da sigurno će biti posljedica korone vezano za gospodarstvo. Vidjet ćemo se ponovno. Hvala vam puno. Hvala vama. Ja bih evo samo iskoristila ovu priliku. Ukoliko neko od gospodarstvenika nije koristio naše usluge, ja ga pozivam, nek nam se obrati, neka vidi što mu možemo ponuditi i na koji način pomoći, jer zasigurno to možemo. Hvala još jednom. Hvala vama.